dragi gledatelji, lijep pozdrav. U ovoj epizodi Mojeg Zagreba vodimo vas u prvi dječji džim u Hrvatskoj, ali i upoznajemo s novim programskim sadržajem sport kluba. Od potresa je prošla gotovo godina dana. Na to se osvrnuo Davor Nađi, a posjetili smo i teško oštećenu osnovnu školu Bukovac. Za kraj vodimo vas u NSK na konferenciju Solidarnost u kulturi. Ostanite s nama. Vodimo vas u Sesvete u prvu teretanu za djecu. Termini u sportskom klubu Mali borci već su toliko popunjeni da uz to što djeca vježbaju svakog utorka, već se rade predbilježbe i za novu grupu koja će krenuti s radom. Vježba se na džim spravama prilagođenim dječjem uzrastu, ali i utezima čija ukupna težina iznosi čak 200 grama. Mali borci džim naziv je prve dječje teretane za vrtićance u Hrvatskoj. Ovu teretanu otvorila je trenerica Sesvetskog taekwondo kluba Orion, Jelena Vukas, a glavni cilj je da djeca od malih nogu steknu ljubav prema vježbanju. Taekwondo igraonicu imam već 2 godine, mali borci funkcioniraju, ali funkcioniramo na principu da djeca imaju treningiće, odnosno organiziran taj program koji oni provedu u igraonici 2 puta tjedno po sat vremena. I naravno uvijek gledam da to učinim zanimljivije djeci i tako sam jednu večer bez veze razmišljala šta bi mogla nekakav utek smisliti, nešto da im učinim čučnjeve zanimljivijim i slično. I onda je nastao eto prvi utegić. Dio sprava za vježbanje naručila je putem interneta. Iako se neke od njih prvenstveno koriste za rehabilitaciju, Jelena ih je prenamijenjala u zabavne sportske rekvizite za djecu. Njima je to cjelokupna priča. Oni ne vide to, joj, ja radim sad na sprave, nego njima je ovo sve taekwondo. I to mi je bitno jer ja taekwondo jako volim i onda usmjeravam ih u tom nekakvom smjeru. Iako oni rade elemente iz raznih sportova i vježbice ono razno razne, obuhvaćamo što više toga, ali fokus je ipak na tom taekwondou jer ja mislim da je taekwondo jako dobar sport. Trenutno ima 2 grupe djece po 27 polaznika. Od travnja kreću i nove grupe, a za njih već postoji i poduža lista čekanja. Djeca su oduševljena, ja sama nisam očekivala da će biti i djeca i roditelji i svi su poludjeli, pa tako i mediji. Ne znam iskreno šta se dogodilo, snašlo me u par dana, ne znam, još moram odspavati malo koji dan da bi skužila šta se to sve izdogađalo, ali djeca su uglavnom oduševljena i ono, vidim, jedva čekaju treninge. Neka djeca su sa mnom 2 godine od kad smo ih krenuli raditi, a ovo im je samo ono dodatno još sad, motivacija neka dodatna, a to mi je jako bitno. Jer ako su djeca tu već toliko dugo, znači da nešto dobro ipak se dešava. Program malih boraca namijenjen je za djecu od 4 do 6 godina. Nakon što završe predškolski program u malim borcima, djeca mogu nastaviti trenirati u starijim grupama taekwondo kluba Orion. Ipak, najbitnije je da oni najmlađi zavole vježbanje i vide da osim što je zdravo, može svakako biti i zabavno. Potrebno je pristupiti hitno i obnovi škola zbog sigurnosti i dobrobiti djece, zaključila je Vesna Škare Ožbolt, kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba pri obilasku osnovne škole Bukovac. Pritom je provjerila status izgradnje novog objekta škole i razgovarala s prisutnim roditeljima. Okolnosti u kojima se gotovo godinu dana nalaze učenici teško oštećene osnovne škole Bukovac roditeljima stvaraju teškoće. Majka čije je 3 djece do potresa pohađalo osnovnu školu Bukovac, po svako dijete ide u drugu školu u kojoj je raspoređeno. Problem je što najmanje dijete koje boravak odlazi u 7 i dolazi 15 u 5 doma. To je jedno malo dijete od 8 godina, za mene je to preveliko. A tu smo mogli doći do 7:30 i 3:35 smo ih vadili. Možemo mi i ovako njih izvaditi, ali vi trebate doći do osnovne škole Petra Pradović. Drugo dijete trebate pokupiti, morate ići na Žuti Breg i 3. dijete morate na Ardanovac kupiti. Tako da ako imam nešto zakazano i ako moram skupiti svoje 3 djece, ok, što su 2 u istoj smjeni, jedno nije, ali zamislite sad da su se iste smjeni, po kogi ću prije. Kužite, tako da ovo je jedan problem koji se predugo vuče. Nakon potresa koji je pogodio Zagreb u ožujku prošle godine, donesen je zakon o obnovi grada Zagreba od potresa. Međutim, za cjelovitu rekonstrukciju škole trebalo je proći cijelu zakonsku proceduru. Zakonu su se roditelji usprotivili s obzirom na to da je za osnovnu školu Bukovac još prije potresa bio spreman projekt rekonstrukcije. Izradili projektnu dokumentaciju 2019. godine i, dakle, možda je ružno reći, ali potres je bio ono što je dovelo da prelomilo. Idemo
do kraja svih. Vijeće gradske četvrti Maksimir 2019. godine izdvojilo je otprilike 1 milijun kuna za projektnu dokumentaciju. Već tad počela je priča o obnovi, odnosno izgradnji potpuno nove školske zgrade. Mi smo 2017. izgradili jedan objekt na Požarinju, koji je u kom su i novi prostori mjesne samouprave, to je jedan športski objekt, ali smo tu odvojili prostore mjesne samouprave. U taj objekt iselili smo mjesni odbor, tamo smo stavili ravnateljstvo škole, knjižnicu škole i izvan školske aktivnosti se odvijaju u tim prostorima. Nisu adekvatni. Dakle, moj dolazak ovdje bio je u svrhu informiranja o tome što se planira. Meni je drago da, da su članovi roditeljskog vijeća ovdje i da je i predsjednica mjesnog odbora bila sa nama. Dakle, natječaj za izvođača radova bit će sada pri kraju. Najvjerojatnije će ponude biti otvorene. Ovdje ima dosta konfuzije, po mom mišljenju, i dosta produženih rokova, nepotrebno. Obećano je da će u roku od 18 mjeseci biti završena izgradnja škole, a tih 18 mjeseci ističe krajem ove godine. Ne znam ko je to računao, ali ne. Imamo dokumentaciju gdje je gradnja trebala započeti odmah nakon potresa. 24.12.2020. Znači, mi smo sa vijećima roditelja koji su... Ministar... Koliko sada se tek idu otvarati ponude, dok taj postupak javne nabave prođe, doći će ljeto. 18 mjeseci znači da smo izgubili još jednu godinu. Dakle, sve skupa 2 godine su potpuno otišle u vjetar. Prije svega ovdje treba napraviti, porušiti ovu školu. To traži isto novog izvođača. Škare Ožbolt naglasak stavlja na ukupno vrijeme provedbe projekta, koje je trebalo biti kraće, čime bi se racionalizirali troškovi jer bi se u trenutku završetka natječaja za gradnju moglo odmah krenuti s gradnjom pošto bi stara škola već bila srušena. Ja bih to organizacijski drugačije potvrdila, potpuno drugačije. Ne mislim sad, nemojte me kada shvatiti. Evo, ja samo sam željela, ja sam nisam došla svađati. Ne, ne. Nego evo, hvala što ste došli, ja sam mi je drago. Ovo je prevažno za bilo koga. Ja sam mi je drago da ste došli i stvarno vam se na tome zahvaljujem i školskom odboru. Mislim da nema roditelja i ove sinergije pritiska, ne bi bilo ništa vjerovatno. To bi to sve nekako... ostalo. Roditelji su se požalili da je vrlo teško uskladiti potrebe djece s obzirom na dislociranost nastavnih aktivnosti osnovnim školama Žuti Brijeg, Jordanovac i Petar Preradović na Peščenici. Djecu voze do određene postaje, odakle ih dalje vozi organizirani prijevoz. Međutim, to nije dugoročno rješenje. Ovo je jedan problem koji se predugo vuče i nadam se da će buduća gradonačelnica ubrzati stvari, da će se to zaista riješiti za sve nas tu koji smo, roditelji su jako očajni. Evo zaista poznam većinu roditelja, družim se s njima i to je postao očaj za sve nas i za našu djecu. To je prežalostno. Za toliko djece, prek 650 djece. Ono što je najveći apsurd jest visina investicije. Koja je 110 milijuna kuna, to je za te novce, ja mislim da se mogu napraviti 2 škole, a činjenica da neće početi ni u ovoj godini samo pokazuje koliko je to sve traljavo napravljeno. I mislim da bi trebalo odmah, čim se izabere izvođač, razgovarati s njim i da se u 3 smjene radi i rušenje i gradnja. Treba mnogo brže i racionalnije pristupiti rješavanju ovakvih projekata, jasna je Vesna Škare Ožbolt. Dodala je da prije raspisivanja natječaja za projektnu dokumentaciju te izvođača radova za gradnju treba raspisati natječaj za odabir izvođača radova za rušenje. Niti djeca, niti roditelji više ne mogu čekati početak radova. A Davor Nađi, saborski zastupnik stranke Fokus i kandidat za gradonačelnika, zaključio je da Zagrepčanima na ulicama trebaju kacige. S kandidatom za zamjenika Davorom Hujićem osvrnuo se na proteklo razdoblje, odnosno godinu dana od potresa u Zagrebu i, kako kažu, neprovođenje zakona o obnovi zgrada oštećenih potresom. Na uglu Đorđićeve i parka Zrinjevac, saborski zastupnik stranke Fokus i kandidat za gradonačelnika Zagreba te kandidat za zamjenika izveli su manji performans. Dijelili su građanima kacige za zaštitu od, kako kažu, letećih cigli sa zgrada koje prijete i svega nekoliko dana prije godišnjice potresa koji je pogodio Zagreb.
Želimo zapravo ukazati da i godinu dana od potresa obnove još uvijek nema, što između ostalog vidimo i po tome da je iza nas cijela jedna ulica praktički zatvorena jer obnove de facto nema. Više o tome ću prepustiti riječ svome kandidatu za zamjenika gradonačelnika, gospodinu Hujiću. Dakle, prošla godina dana od potresa, 25.000 zgrada je bilo oštećeno u tom potresu, nekakvih 400-500 javnih zgrada, 180 dana je prošlo od donošenja zakona o obnovi Zagreba. U tome razdoblju niti je jedna zgrada izgrađena, niti je obnova na jednoj uopće počela. Ko je to mogao predvidjeti? Ko je mogao biti tako pametan, imati tu viziju da prije recimo godinu dana ili prije 9 mjeseci predvidi da će se to dogoditi u Zagrebu? Pa, to smo bili mi, jel? Znači, stranka Fokus je bila jedina stranka koja se protivila zakonu obnovi iz niza razloga. 10 razloga o kojima smo prošlo ljeto razgovarali, iz kojih smo jasno i onda bilo da je zakon napravljen tako da neće omogućiti brzu i efikasnu obnovu zgrada u Zagrebu. I sada imamo ovu situaciju koju imamo, 20.000 ljudi se iselilo iz grada, moramo po gradu preskakati cigle, moramo nositi kacige. Fokus smatra da je moglo drugačije da ih se slušalo i da onda danas građani ne bi morali nositi kacigu kako bi zaštitili golu glavu od cigli i zabata koji padaju po ulicama. Već onda iznijeli su svoje primjedbe na zakon. Da je zakon netransparentan, da nema fiskalnu procjenu, da ne rješava dugoročne probleme, da ne rješava one stvari zbog kojih Zagreb je toliko stradao u potresu, a to su pitanja odgovornosti, pitanja vlasništva, pitanja zaštite spomenika, famoznih restauratora i tako dalje. To su sve teme koje smo otvarali i zbog kojih smo bili protiv ovog zakona, koji sada je svima jasno, jel, da nije bio dobar. Međutim, mi nismo samo kritizirali taj zakon, mi smo i dali svoj prijedlog, jel, zakona, dali svoju nekakvu viziju kako bi se te stvari trebalo urediti. O tome kako građani mogu brže i efikasnije obnoviti svoju imovinu govorio je predsjednik Fokusa. Kao što smo već više puta govorili, mi smo imali prilično jasan prijedlog brze i efikasne obnove grada Zagreba. Naš prijedlog se temeljio na beskamatnim kreditima gdje bi zapravo odmah mogla krenuti obnova, s obzirom da bi ti beskamatni krediti išli preko Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Tu se ne bi gledala kreditna sposobnost građana, nego bi odmah se moglo pristupiti izvođenju radova, a isto tako kasnije bi se tek utvrđivalo dok bi radovi trajali tko je kreditno sposoban vraćati kredit ili tko je stvarno recimo socijalni slučaj, pa da mu se dio ili cijeli iznos treba oprostiti. Ono što je potvrda ispravnosti Fokusova modela, tvrdi Nađi, izjava je kandidata Hrvatske demokratske zajednice za gradonačelnika, Davora Filipovića. Izjavio da će on, ukoliko postane gradonačelnik, iz gradskog proračuna sufinancirati kamate na kredite građanima za obnovu. Dakle, očito je da i HDZ, dakle stranka koja je na vlasti, koja je donosila zakon, time priznaje da su krediti, beskamatni krediti, puno efikasniji način i brži način obnove, a samo što je razlika što će prema njihovom modelu građani biti na milost i nemilost komercijalnim bankama, a ne Hrvatskoj banci za obnovu i razvoj. S druge strane, nastavlja Nađi, na umu treba imati da će prema ovom zakonu oštećeni građani čekati hoće li im se država poslije smilovati i vratiti novac. Ja bih još tu, pored toga svega, podcrtao da mi smo sve ukazivali na sve te nedostatke zakona. Svejedno, unatoč tome, HDZ je uz, naravno, Možemo i SDP takav loš zakon izglasao. Postavlja se pitanje, ako ti ljudi ne vide da je neki zakon loš, dok ih loše posljedice tog zakona doslovno ne lupe u nos, kako oni misle voditi grad Zagreb? Da li će građani grada Zagreba morati trpjeti da oni se uče upravljati gradom na teži način, da cijeli niz odluka teških koji ih čekaju prilikom upravljanja gradom, da se prvo pokažu da su loše? Iz stranke Fokus za kraj naglašavaju da Tomašević i drugi kandidati koji se boje spominjati rezove u proračunu i nepopularna otpuštanja neće moći ništa napraviti. Dodaju da je sasvim jasno da se ne može ništa promijeniti ukoliko se ne promijene ljudi, smanji broj zaposlenih, podigne efikasnost te se prekine s lošom praksom zapošljavanja podobnih i stranačkih ljudi.
U predvorju nacionalne i sveučilišne knjižnice otvorena je i održana međunarodna konferencija Solidarnost u kulturi, zaštita kulturne baštine u kriznim uvjetima. Uživo se prenosila u internetskom okruženju, odnosno programu konferencije, a izlagalo je oko 130 govornika te sudjelovalo više od 450 sudionika iz svih krajeva svijeta. Nedavni razorni potresi koji su pogodili Zagreb i središnju Hrvatsku te ozbiljno oštetili brojne spomenike i lokalitete kulturne baštine, zajedno s drugim suvremenim globalnim prijetnjama, potaknuli su Nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu u Zagrebu na organizaciju međunarodne konferencije upravo na temu zaštite kulturne baštine u kriznim uvjetima. Davne, još 2014. smo organizirali prvu konferenciju zaštite kulturne baštine od katastrofa i nakon toga smo krenuli ozbiljno u uspostavu sustava zaštite, integriranog sustava, cjelovitog sustava zaštite u samoj nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici. Dvodnevni program konferencije podrazumijeva 18 plenarnih i pozvanih izlaganja, 18 prijavljenih posterskih izlaganja, 4 radionice i jedan okrugli stol. Kroz ove formate predstavit će se načini rada u području sektora kulture, rezultati istraživanja te stečena iskustva po pitanju očuvanja kulturne baštine u kriznim situacijama. Prijavljeno je 500 sudionika iz cijeloga svijeta, s tim da nam je to i maksimum zapravo. I ne znamo točan podatak koliko je bilo još zainteresiranih, pa se zapravo ispričavam svima koji su možda željeli sudjelovati, ali su evo bili zakinuti. Mi ćemo u svakom slučaju nastaviti dalje rad, što organiziranjem raznih skupova i dalje, što organiziranjem i tečajeva, eventualno radionice i tako. Nismo stali na ovome. Želimo uspostaviti sustav zaštite u kriznim uvjetima, jer i naše zakonodavstvo, zakonodavni okvir ne pokriva. Upravljanje kulturnom baštinom podrazumijeva i njezinu zaštitu, u koju je potrebno uključiti širu kulturnu i znanstvenu zajednicu, te umrežiti ustanove tih zajednica na temelju načela solidarnosti i suradnje. Možda bi zapravo naglasak na tom okruglom stolu bio vrlo dobro za postaviti, jer se govori o načinima kako uključiti volontere u zaštitu kulturne baštine. I u njemu sudjeluje stručnjaci iz Amerike, iz Njemačke, iz primjeri naravno iz Hrvatske, obzirom da je kod nas zakonom o volontiranju iz 2007. vrlo dobro pokriveno to područje. I sve nas zanima čuti kako će se ta diskusija odviti, jer vidim i da se u novim ciljevima za razvoj do 2030. spominje volontiranje transverzalno, zapravo kao jako bitna komponenta u općenito društvenom razvoju, znači ne samo kulturi. Volonterske akcije. Volonteri su tu vrlo, vrlo važni. Vidjeli smo i na slučaju na Banovini koliko su volonteri zapravo doprinijeli što i u spašavanju materijalni dobara, zbrinjavanju ljudi, ali evo i kulturne baštine. Jer i mi smo Nacionalna sveučilišna knjižnica zajedno sa međunarodnom udrugom IIC Hrvatska grupa sudjelovala je u spašavanju knjižnične građe iz Učiteljskog fakulteta u Petrinji. Koncept solidarnosti je u povelji temeljnih prava Europske unije. Doduše, on se odnosi prvenstveno na neku ekonomsku i društvenu solidarnost, ali smo htjeli potaknuti da se taj koncept solidarnosti prenese i na upravljanje u zaštitu kulturne baštine. To nam je recimo jedan od vrlo bitnih fokusa ove konferencije. Osnovni cilj ove konferencije jest naglasiti potrebu za osmišljavanjem integriranog, uključivog i promišljenog pristupa zaštiti kulturne baštine, kako bi još dugo mogli uživati u neprocjenjivim vrijednostima mnogobrojnih živućih primjeraka nematerijalne kulturne baštine u Hrvatskoj. Sportsko druženje, go-kart vožnja, branč i poklon paketi, ono je što je AB Sport pripremio u karting areni na Zagrebačkom Velesajmu. Na jedinstvenom oktanskom druženju predstavljen je novi programski sadržaj regionalnog sportskog televizijskog kanala Sport kluba, koji odsad uključuje i prijenose najuzbudljivijih utrka na svijetu. Naravno, radi se o Formuli F1.
Sport klub je još jedanput opravdao svoj moto najbolje od sporta predstavljanjem projekta Formula 1 koji od ove sezone ekskluzivno možete pratiti na njihovim kanalima. Na Zagrebačkom velesajmu zapravo je predstavljen cijeli niz sadržaja koji će se uskoro prikazivati na vodećem regionalnom sportskom kanalu Sport klubu. Jer smo ove godine pripremili dosta drugih noviteta, ali sad smo predstavili Formulu 1. Formula 1 je kruna oktanskog sporta. Imali smo sve NASCAR, još uvijek je u programu Speedway, MotoGP i kruna svega Formula 1. Od ove sezone samo na programima Sport klub televizije moći ćete pratiti najbolje pilote svijeta u Formuli 1. Direktor Sport kluba Hrvatska istaknuo je da je televizija danas složen medij. Nije samo televizija standarda koja stoji u dnevnom boravku ili sobi, to je samo jedan od ekrana. Mi smo jedina televizija sportska na ovim područjima u regiji koja osim televizije puno pažnje poklanja i na ostale ekrane, to su web stranicu, imamo jako relevantnu web stranicu koja ima dnevno i po 70-ak tisuća unik posjetitelja. Imamo Facebook stranicu i preko tih kanala uključujemo gledatelje. I to na način da komuniciraju zajedno s komentatorima. Kao najbolji primjer direktor izdvaja posljednjih godina vrlo popularan NFL, odnosno američki nogomet. Uoči svake emisije, uoči svakog četvrtka, uoči svake nedjelje kad su utakmice, mi otvaramo post na Facebooku i pozivamo gledatelje da pitaju komentatore ono što ih zanima. Najbolja pitanja, najatraktivnija pitanja, najškakljivija pitanja, oni odgovore uživo u prenosu i to gledatelju koji je to postavio. Tu se stvara neka interakcija između gledatelja i naših komentatora i ljudi koji su uključeni u sad taj projekt. Ovu priliku direktor je iskoristio da gledatelje, kako kaže, na neki način educira o načinu funkcioniranja televizije Sport klub. Mi program ne prodajemo, mi program proizvodimo. Naša zakonska regulativa ne dozvoljava nam da mi program prodajemo. Od nas program otkupljuju ili cijelosti ili djelomično telekom operateri koji imaju svoje platforme. U Hrvatskoj su to, znamo i sami koje su glavne platforme u Hrvatskoj, i oni kad od nas otkupe program, samostalno određuju da li će to biti u osnovnom paketu, u dodatnom paketu. Svakako bi voljeli da dođe do pozitivnih pomaka na tržištu, da se u Hrvatskoj dozvoli ono što Sport klub ima u drugim zemljama u okruženju. To je naša platforma na kojoj bi mi mogli prikazivati sve naše programe, jer nažalost u Hrvatskoj ni jedan operater nema sve naše kanale. Mi program koncipiramo, planiramo i proizvodimo za gledatelje da imaju sve kanale. I na svim kanalima se onda može gledati kompletni program. Vrlo je teško dijapazon svih prijenosa staviti u samo tri kanala. Jer mi kad prenosimo englesku ligu, mi prenosimo sve utakmice. Njemačka Bundesliga prva i druga, one će se sve utakmice emitirati u živo. Euroliga se sve emitira u živo. Teniski turniri se emitiraju na 10 kanala, emitiramo Wimbledon. Sad u ovom trenutku imate 4 kanala koja pokrivaju turnir u tenisu. Kad bude Miami, on će biti na 6 kanala, na 7. Svak može izabrati onog tenisača, tenisačicu, klub koji hoće gledati i gledat će ga uživo. Ali za to treba imati određen broj kanala. Mi ga tako proizvodimo i nudimo na tržištu. Događaju su se priključili i urednik specijaliziranog portala za praćenje Formule 1, Darijan Petrić, te Antonio Baković i Marijan Projić koji će je komentirati. Dragi gledatelji, vjerujem da ste i u ovoj epizodi pronašli nešto za sebe. S novim temama iz naše metropole vidimo se sljedeće subote. Do tada, lijep pozdrav!